Ja sam časnički namjesnik Dario Vukušić, zamjenik zapovjednika PPV Nosa, protupoplavnog Nosa, koji se nalazi trenutno na mjestu u Karlovcu. Mjesto je Mostanje i Mala Švarča. Trenutno ovdje radimo nasip Zeči u dužini nekih cirka 200 metara, gdje se nalazi ukupno 60 vojnika. Da li ima pauk šta u kamionu?